Ako vam sjede nešto slatko, a nemate volje puno biti u kuhinji, peći neku klasičnu tortu ili kolač sa biskvitom koji će vam usput zagrijati i cijelu kuhinju, pa sa 1001 nejakim čudnim sastojkom koji nemate, pa još prije toga morate ići u dućan poto, to zna biti nekad iscrpljujuće. I zato si lijepo napravite pjesak tortu. Zašto? Zato što je turbo jednostavno, zato što se može napraviti za 15-20 minuta, zavisi koliko će nam se hladiti, i zato što je pre fina. U ovom ćemo receptu prije svega skuhati puding od vanilije, kada se ohladi u njega dodati maslac. Zatim ćemo tu masu podijeliti na 3 jednaka dijela. U jedan dio ćemo dodati mljevene kekse, u drugi dio ćemo dodati kokos i u treći dio ćemo dodati mljevene lješnjake. Zatim ćemo sve to lijepo u slojevima složiti u oblik torte, rashladiti i dobiti fantastičnu ljetnu slasticu. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Rekao već ranije da za ovaj recept prije svega moramo skuhati pudinge. Znači, treba nam puding od vanilije, treba nam cijela 1 litra mlijeka, treba će nam i maslac na kraju i naravno nešto šećera. Sve to idemo spojiti, skuhati, nakon toga dobro rashladiti. Puding kuhamo na onaj standardni način kako se kuha puding, znači jedan veća količina mlijeka stavi se da zavrije, malu količinu mlijeka ostavite sa strane, pomiješate sa prahom pudinga i sa predviđenom količinom šećera i to je ovako ukuhamo u ovo mlijeko koje je zakuhalo. Kuhamo naravno uz miješanje dok se ne izgusne. Iako je ovo standardan način kuhanja pudinga, omjeri su malo drugačiji nego kad bi inače kuhali puding. Točne mjere napisat ću vam svakako dolje u opisu videa za evo ovo što ja danas radim. Biće jako brzo gotovo, u svakom slučaju. Evo ga, puding se sada lijepo zgusnuo, skuhao se kako se treba skuhati i sada je spreman za hlađenje. Kako bi mi se prije ohladio, ja ću njega lijepo prebaciti u jednu plastičnu posudu i svako malo ću ga promiješati kako se ne bi gore stvorila korica. Možete ohladiti tako da ga prebacite u plastičnu posudu, pa i ne morate, možete u ovome. Samo stavite onu prijanjajuću prozirnu foliju preko svega gore i pustiti ga da se tako hladi. Tako će vam malo duže trebati da se ohladi, pa evo ako ste u žurbi, svakako predlažem da ga ohladite ovako uz miješanje. Također će se to brže ohladiti ako uronite ovu posudu koju se on nalazi u drugu posudu sa ledeno-hladnom vodom i onda uz miješanje. To je nekako najbrži način. Činom se ovaj ukuhani puding lijepo ovako prohladi, on se automatski izgusne, dodamo mu maslac, a maslac je dobro prethodno ovako izraditi mikserom kako bi bio što onako podatniji, jer će se tako puno ljepše umiksati u kremu i krema će biti onako ljepša, glađa, prozračnija. Znači dodamo jedno u drugo i opet mikserom lijepo spojimo. Sada kada smo lijepo spojili maslac sa pudingom, moramo podijeliti tu smjesu na 3 jednaka dijela. Znači trebat će vam još dodatne 2 posude kako bismo to lijepo ovako odvojili. Ako želite baš biti sigurni da u gram isto bude u svakom dijelu, onda izvažite ovu početnu smjesu i podijelite točno na 3 dijela pa ćete onda biti sigurni koliko ima u svakome. Ja to uvijek radim ovako od oka jer apsolutno mi ne smeta da u jednom dijelu bude malo manje, a u drugom malo više smjese. I sada samo jednostavno idemo u svaki dio dodati drugu namirnicu. Ovaj dio koji će nam biti podloga, u njega umješamo mljevene kekse. To mogu biti petit keksi, plazma keksi, neki čajni keksi koje imate pri ruci. Znači, apsolutno je sve jedno, bitno je da keksi budu ovako lijepo samljeveni. I u stvari od vrste keksa koje koristite, ovisit će okus vaše torte. Ako želite, na primjer, da taj donji dio bude onako malo čokoladni, slobodno sada evo, u ovoj smjesi dodate možda žličicu 2 kaka ili možete koristiti i smeđe kekse sa kakaom, pa će onda i ta podloga biti onako tamnija. Znači, moramo samo sve skupa ovako dobro spojiti. I čim smo pomiješali kekse sa ovom puding kremom, vrijeme je da složimo početni dio ove naše torte. Znači, ovo je podloga i zato uvijek kao prvi sloj stavljamo taj sloj sa keksima, zato što će on biti najčvršći, keksi se najviše onako stisnu stajanjem i hlađenjem. Znači, pripremite si jedan obruč ovako, okrugli obruč za torte,
neka obruč ne bude veći od 24 cm promjera, jer će ona torta biti malo onako preniska. Ne morate čak imati ni dno od kalupa za torte, dovoljno je staviti tortu na sredinu pladnja na kojem ćete je posluživati, na kojem će ona moći ići u pladnjak. Znači, bitno je samo imati ovaj obruč kako bi nam torta zadržala taj oblik koji želimo. Kako bi se što lakše odvojio obruč od torte nakon stajanja i hlađenja, dobro je obruč obložiti s ovom prozirnom folijom prijanjajućom, jer tada će se samo lijepo onako odlijepiti nakon svega i apsolutno nemate brigu sa tim. Uglavnom, ovu podlogu dobro ovako sada natiskamo i poravnamo. U drugi dio ove puding kreme dodamo kokos. Znači, i opet uz miješanje dobro sve sjedinimo kako bi to postalo onako jedna fina, kompaktna masa. Čim se to ovako spoji, stavimo znači ovaj sloj sa kokosom preko ovog donjeg sloja sa keksima. Znači, opet ovako u hrpicama rasporedimo i zagladimo preko cijele površine kako bi bilo jednako debelo po cijeloj površini kalupa. I na kraju pripremimo završni sloj, znači lješnjake koji su samljeveni, dodamo u ovaj dio i dobro sve opet promiješamo. U ovaj gornji dio možete staviti orahe umjesto lješnjaka, meni je puno ukusnije sa lješnjacima, pogotovo ako lješnjake prethodno tostiramo. Znači, kratko ih samo onako popržimo i oljuštimo od one njihove opne koliko se da i onda ih sameljemo. Onda je puno ukusnije. Znači, čim smo to spojili, vrijeme da i njega stavimo kao završni sloj preko ove kokos kreme. Znači, isto kao i s ovim prethodnim slojevima, rasporedimo i opet u jednakomjernom ovako sloju lijepo razvučemo preko cijele površine. I to je, dragi moji, to. Vjerovali ili ne, torta je gotova. Ne baš sasvim, ona se sada mora rashladiti, stisnuti jako dobro, a da bi se stisnula mora biti u hladnjaku pa najmanje 1-2-3 sata. Bilo bi idealno, može čak i preko noći, jer onda će baš postati onako fino kompaktna da se može rezati. I kada se ona lijepo stisne, kada bude spremna za posluživanje, onda ćemo još ulupati slatko vrhnje za šlag, staviti taj onako malo debli sloj slatkog vrhnja gore. Možemo još dodatno naribati čokolade, ako volite čokoladu. Možete gore posipati sa keksima, sa orasima ili sa kokosom, znači na vama i kako ćete ju ukrasiti. Ono što je sigurno da je ova tortica prefina, sigurno je da je jako brzo gotova. Najteže je dočekati da se ohladi taj puding koji smo skuhali, znači to je najduže vrijeme koje će vam trebati u pripremi ovog kolača, u biti torte. Kolača u slučaju ako ćete napraviti u četvrtastom limu u kojem inače pečete one klasične biskvite, možete i tako, onda neće biti pjesak torta, nego će biti pjesak kolač, ali apsolutno na isti ovakav način. Bitno je da su dolje keksi, da u sredinu onda najčešće stavimo kokos ili gore orahe ili lješnjake. Također možete ovaj gornji sloj umjesto lješnjaka ili oraha dodati možda otopljenu čokoladu ili možda samo kakao, poigrajte se malo okusima i vidjet ćete što vama najviše odgovara. Ovo je, ljudi dragi, idealan ljetni kolač za koji sam sigurna da će vas oduševiti ako volite kremaste kolače. Ako volite ledene desete, možete ga staviti u zamrzivač, ono će biti sladoledna torta, samo ćete morati izvaditi iz zamrzivača možda nekakvih, ne znam, 10-15 minuta prije nego što ćete rezati i onda je lijepo izrezati na kriške i poslužiti. Probajte napraviti što prije, pišite mi u komentarima kako vam je ispalo, za koju ste se verziju odlučili i naravno budite uz recipeci neki sljedeći put. Bok svima, vidimo se!